33-godišnji Edhem Meškić iz Magle je pred kantonalnim sudom u Zenici nepravomoćno osuđen na jedinstvenu kaznu 18 godina zatvora i to zbog spolnog odnosa s djetetom, produženog kaznenog djela silovanja, produženog kaznenog djela upoznavanja djeteta s pornografijom i kaznenog djela iskorištavanja djeteta ili maloljetnika. Prema optužnici kantonalnog tužilaštva, Meškić je od 2003. godine pa sve do februara 2009. u više navrata seksualno zlostavljao djevojčicu s čijom je majkom živio u vanbračnoj zajednici. Ciljem zadovoljavanja svog seksualnog nagona, da naš okut na način koji potvrđavao porodični status očuva i nedovoljan psihofizički razvoj djeteta, koja je bila sada sa 6 godina, uz posljednje tjetnje da je nešto strašno. Druga tačka optužnice tereti Meškića da je drugu 16-godišnju djevojčicu s čijom porodicom je bio dobar prijatelj privolio da uđe u njegov auto. Prijeteći pištoljem više puta je silovao uz udarce prijetnje da ne smije nikome reći i da će joj se svašta loše dogoditi te da će odati da imaju spolne odnose. Meškić je svoju maloljetnu pastorku punih 6 godina prisiljavao da s njim gleda pornografske filmove dok je drugu djevojčicu prisilno fotografirao. Bez obzira na priznanje cijeneći kontinuitet, težinu krivičnog djela i vremenski raspon, Meškić je po ove 4 tačke optužnice nepravomoćno osuđen na 18 godina zatvora. Maksimalna zatvorska kazna za ovakvo krivično djelo je 20 godina. Osim fizičkih povreda, prema nalazima stručnjaka, djevojčice će imati dugotrajne psihičke traume.